Provjerim se kako Вечерно ходимо. onda užine se naputi, priđe oko preko, ruke tu spravo, recimo ovdje pojas, radim zadnju provjeru, kažem sve je spremno, ti širiš ruke, ja brojim 1, 2, 3, stavi koljena, baci se na prvo. Kad skočiš dolje, ti ćeš napraviti na gavački, mi spuštimo do tebe, zaustavimo, ti samo uhvatiš, ovaj karabinja ti će negdje zakačiš na taj žuti prst. Kad te zakačiš, samo zaključaš ga, daš nam znak i mi te vraćamo na prst. Ok, good to go. You have it? Yep. Takes about a minute. Jedan, dva, tri! Ume! Hey, hold yourself. Hold yourself. Hold on, big boy. Slikala sam ga više puta. Konzumirala, pa ne znam koliko će sad biti dobre slike, ali dobro.